Selamu alaikum, dragi učenici i drage učenice. Moje ime je Idris Hasanović i danas ću, ako Bog da, biti vaš vjeroučitelj islamskog vjeronauka. Današnja lekcija nosi naziv Dječak Muhammed i djevojčica Šejma. Nakon ove video lekcije moći ćete, ako Bog da, navesti gdje je i kada rođen Muhammed alejhi selam, imena njegovih roditelja, djeda, pomajke i sestre po mlijeku. Otkriti koje ime mu je nadjenula majka, a koji je njegov djed. I shvatiti zbog čega je Muhammed alejhi selam kao dječak poslan na selo. Za današnju video lekciju biti će vam potrebna bilježnica iz islamskog vjeronauka i olovka. Prema potrebi zaustavite snimku, promislite i odgovorite na postavljeno pitanje. Riješite zadatak na kraju lekcije i prema potrebi vratite se i pogledajte video ponovno. Iskreno se nadam da ćete uživati u današnjoj lekciji te da ćemo zajedno danas ponoviti gradivo, ali i usvojiti i naučiti nešto novo. A prije svega ću te upitati, jesi li do sada čuo za djevojčicu po imenu Šejma i što misliš u kakvoj je ona vezi s Muhammedom alejhi selam? Ajde, razmisli malo, jesi li ikada čuo za Šejmu i što misliš u kakvoj je ona vezi s Muhammedom alejhi selam? Ako nisi čuo za Šejmu, nemoj se brinuti, jer danas ćemo skupa upoznati Šejmu i doznati nešto više o njoj, ali i o Muhammedu alejhi selam i o tome u kakvom je srodstvu Šejma upravo bila s njim. Već smo mnogo puta spominjali u prethodnim lekcijama Arabiju i spomenuli smo da se ona nalazi daleko od naše domovine. Prije nešto manje od 1500 godina u gradu Meki, u domu Hašimija, rodilo se posebno dijete, o kojemu će se pričati sve do kraja svijeta. Allah Đelešanuhu blagoslovit će ga darom poslanstva na sreću cijeloga čovječanstva. Sretna Amina, supruga Abdullaha iz plemena Kurejš, rodila je sina. Nadjenula mu je od milja ime Ahmed, a već u drugom tjednu njegova života djed ga prozva Muhammed, što u prijevodu znači hvaljeni. Abdullah, otac Muhammeda, alejhi selam, umro je 2 mjeseca prije Aminina poroda, ne dočekavši rođenje sina. Muhammed, alejhi selam, rođen je 12. Rebiul Evvela 571. godine. Na starome arapskom običaju, majka Amina dat će Muhammeda na selo, gdje će na čistome planinskom zraku bolje napredovati, biti daleko od gradske gužve i učiti izvorni materinski jezik. Abdul Mutalib odmah nađe u selu dojilju Halimu. Dječak je lijepo napredovao kod majke Halime, koja ga zavolje kao svoje dijete. Halima je govorila da je dolaskom Muhammeda u njezinu obitelj i dom došla sreća i bereket, to jeste blagodat. Halima je imala kćer Šejmu, koja je silno voljela Muhammeda, svojega brata po mlijeku. Često ga je nosila u naručju, hodajući za stadom, pjevala mu divne pjesme koje je sama smišljala, ulijevajući u njih osjećaje čiste sestrinske ljubavi. Amina je žudjela za svojim sinom. Nestrpljivo je čekala njegov povratak. Nakon 4 godine boravka na selu kod Halime, dječaka Muhammeda doveli su kući u Meku. Amina je s velikim osjećajem pažnje i brige
čuvala svoje dijete pružajući mu majčinu toplinu i ljubav. A sada zastanimo i razmislimo. Muhammed alejhi selam rađa se kao siroče. Po čemu to znaš? On je Allahov rob i Božji poslanik. I to smo naučili još u prvom razredu izučavajući kelime i šehadet. Nadam se da se sjećamo kelime i šehadeta. I nadam se da se sjećamo kako on glasi. Razmisli je li njegovo rođenje i djetinjstvo bilo nadprirodno, s obzirom da će ga Allah odabrati za svoga poslanika, ili on bio poput druge djece. Neka ti vodilja budu sljedeće informacije. Gdje je rođen? Je li imao obitelj? Kako je dobio ime? Je li se igrao kao dječak? Gdje je i s kim živio? Jesu li to bili obični ljudi ili neka posebna Božja stvorenja? Želim da dobro razmisliš o ovim pitanjima i da sam dođeš do odgovora. U prethodnim lekcijama učili smo neke ilahije. Iskreno me zanima, sjećaš li se neke ilahije koju smo do sada učili? I na kraju krajeva, voliš li učiti ilahije? A sada ćemo zajednički proučiti jednu jako poučnu ilahiju, koja na najbolji način opisuje dječaka Muhammeda i djevojčicu Šejmu. O mu'mini, znate li Šejmu, poslušajte priču njenu, Allahovom miljeniku, ona sestra je po mlijeku. Nakon bitke na Hunejnu, zarobiše mladu Šejmu, da je puste traži ona, ja sam sestra Ahmedova. Svaki hajr je sa Ahmedom, pravi ašik uvijek znade, on je naše šerbe s medom, hvala Rabbu što ga dade. On je naše šerbe s medom, hvala Rabbu što ga dade. Kako ćeš to dokazati, stade Resul je pitati, kad si brate mali bio, u griz tvoj me zabolio. Evo i sad na leđima, trag zubića tvojih imam, pa me pusti poslaniće, eto to je konac priče. Svaki hajr je sa Ahmedom, pravi ašik uvijek znade, on je naše šerbe s medom, hvala Rabbu što ga dade. On je naše šerbe s medom, hvala Rabbu što ga dade. Cijelu ilahiju u originalnoj izvedbi možete pronaći na YouTube-u pod nazivom Šejma bint Haris u izvedbi Ahmeda Alilija i Šejme Mejić. Siguran sam da će vam se svidjeti i da ćete uživati. Stoga, odmah nakon ove video lekcije, trk na YouTube i pronađite ovu prekrasnu ilahiju. A sada, kada smo naučili učiti ilahiju i naučili ponešto novo o Muhammedu alejhi selam i Šejmi, slijede zadaci. Kao što sam već rekao, poslušajte ilahiju o Ahmedu, Muhammedu alejhi selam i Šejmi, njegovoj sestri po mlijeku. Uz pomoć muallima ili svoga prijatelja, uvježbajte melodično izvođenje ove ilahije. Zatim svojom izvedbom iznenadite roditelje na roditeljskom sastanku ili nekom drugom
prigodnom događaju. Siguran sam da će im se vaša izvedba svidjeti. Odgovori na postavljena pitanja. Gdje je i kada rođen Muhammed alejhi selam? Kako mu se zvala majka, a kako otac? I kada je preminuo? Tko je o njemu preuzeo brigu i kako se on zvao? Kako mu se zvala dojilja i gdje je boravio u svojim prvim godinama života? Kako mu se zvala sestra po mlijeku? Koje ime mu je nadjenula majka, a koje ime djed? Ova pitanja zapišite u svoju bilježnicu i na njih odgovorite. Ukoliko je potrebno, zaustavite ovaj video i ponovno ga pokrenite. Dobro razmislite o pitanjima i odgovorite na njih. Na kraju, vrednuj svoje znanje. Na osnovi stečenog znanja iz današnje video lekcije, napiši kratku pjesmu u kojoj ćeš opisati najbitnije stavke koje si danas svladao. Pjesmu pošalji prijatelju i zatraži od njega da je ocijeni. Vjerujem da ćeš odlično napisati tekst i vjerujem da će se i tvom prijatelju svidjeti. Stoga, kreni s pisanjem. Iskreno se nadam da ste uživali u današnjoj video lekciji te da smo naučili tko je bila Šejma bint Haris i u kakvom je ona bila srodstvu sa Muhammedom alejhi selam. Nadam se da ste uživali u Ilahi, a sada, kada ste završili s ovom video lekcijom, odite na YouTube i potražite Ilahiju i pokušajte je naučiti i probajte se i snimiti. Te pošaljite to svome prijatelju ili svome muallimu i na taj način ga iznenadite. Do sljedeće video lekcije, eselamu alejkum i vidimo se.